Halo. Dobar dan. Dobar dan. Čujte, kada da dođem? Mislila sam sutra ujutro. Jutro čisti mahune. Može popodne. Joj, šta ću s vama? A koliko dugo mislite biti? Pa sad 2 u predjelju čela i još pol sata u zatilku. Ajo. Dobro, vidimo se. Bog. Aj, Bog. Ne, glavobolja ne dolazi s najavom. Zato uvijek u sebe imate svoj Neofen. Neofen sadrži ibuprofen. Prije upotrebe pažljivo pročitati uput o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Alo. Dobar dan. Opet vi, pa bili ste neki dan. Eto, stižemo opet. A kad? Pa evo, oko ponoći. Jaj, pa oka neću sklopit, dajte ujutro. Ajde ujutro, ali u zoru. Jel opet gornja četvorka? Je, opet četvorka. Pa ništa, vidimo se. Vidimo, doviđenja. Ne, zubobolja ne dolazi s najavom. Zato uvijek u sebe imate svoj Neofen. Neofen sadrži ibuprofen. Prije upotrebe pažljivo pročitati uput o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Halo. Dobar dan. Joj, ne opet. Da, to sam ja. Ma znam sve, okej, recite. Pa ide produženi vikend, a ja vama u goste. Cijeli vikend? Meni je žao, ali tak je. Jo. Dobro, vidimo se. Da, nažalost. Bog. Ne, križobolja ne dolazi s najavom. Zato uvijek u sebe imate svoj Neofen. Neofen sadrži ibuprofen. Prije upotrebe pažljivo pročitati uput o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika.